Vlada je u sklopu 7. paketa mjera za zaštitu kućanstava i gospodarstva od rasta cijena umirovljenicima s mirovinama do 840 eura osigurala potporu, to se odnosi dakle na nekih 760 tisuća umirovljenika. Toliko o potporama, razgovarat ćemo naravno i šire o statusu umirovljenika. S nama je Milivoj Špika iz bloka Umirovljenici zajedno. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledateljima. Jeste vi odustali od prosvjeda? Apsolutno ne, niti dolazi u obzir tako nešto. Kako ste zadovoljni sa ovim jučer prezentiranim? Dakle, vodilo se računa, kaže vlada, da se zaštite najranjiviji, a među njima su uvijek umirovljenici. Pa ako je to što vlada radi zaštita najranjivijih, posebno umirovljenika, onda bi možda bilo bolje da nas uopće ne štiti. Jer to što vlada radi, to prvo nema veze sa logikom, a drugo, to apsolutno ništa ne pomaže. Pa imamo jedan banalan, jednostavan primjer. Oni su u ovom trenutku obuhvatili negdje oko 760 tisuća umirovljenika kojima će dati kao tu jednokratnu pomoć. Okay. To znači, ali to je 60% od ukupne populacije umirovljenika. Kad maknemo ove po posebnim propisima, to je preko 70%. Dakle, taj broj osoba kojima vlada navodno pomaže se svaki par mjeseci povećava. Dakle, ništa nije u redu. Dakle, vlada sama producira siromaštvo kako bi onda mogla pomagati kroz takozvane pakete. I onda gle apsurda. Sad su obuhvaćeni svi sa mirovinama do 840 eura, koji će dobiti 60 eura. Je li tako? Međutim, od 60 do 160. Ne, ne, oni će dobiti 60. Dakle, od 650 do 840 eura, oni će dobiti 60 eura pomoć. Ali sad gledajte, dakle, dobit će 60 eura jednokratne pomoći, međutim, oni će samo na porez u ova sljedeća tri mjeseca platiti preko 80 eura. Dakle, šta je, kako ih je vlada pomogla? Nije ih pomogla. Dakle, ako su već htjeli pomoći, a zašto se ne maknu ovi porezi sa mirovina, barem do mirovina do 900 ili 1000 eura. Dakle, ovo je besmisleno što oni rade. Ajmo sad vidjeti, dakle, uzeti je taj rang umirovljenika koji imaju najmanje plaće do 850 eura. Ne znam, ovi s mirovinom do 350 eura dobit će 160 eura. Ali dobro, to sve govorimo sad o jednokratnoj pomoći. To rade se i druge stvari. Usklađivanje mirovina, dakle, cilj je da postotak bude veći, ali ide se, u pregovori su u tijeku, dakle, neki skok je sad postignut za ovaj mjesec. A tko pregovara? Tko s kim pregovara i u čije ime? I što oni uopće pregovaraju? Dakle, vi imate nacionalno vijeće koje je navodno tijelo savjetodavno vladi. Dakle, oni do podne savjetuju vladi, a poslije podne hoće biti pregovarači sa vladom. A zašto jeste se kandidirali za to vijeće? Nema to. HDZ odlučuje ko će ući u vijeće, ko neće. To oni ne pitaju nikad. Dakle, oni mene ili blok Umirovljenici zajedno ili nekoga ko ima suprotno mišljenje, nema šanse da ćemo mi ući u to nacionalno vijeće. Mada smo ga mi osnovali prije 14 godina. Dakle, stranka Umirovljenika, blok Umirovljenici zajedno i demokratska stranka Umirovljenika, mi smo ga osnovali. Ne na način da bi on bio smokvin list vladi za donošenje ovakvih nebuloznih odluka, nego da bi u pravom smislu riječi branio interes umirovljenika. Ovo što danas radi Nacionalno vijeće za umirovljenike, to nije borba za umirovljenike, nego je to borba za očuvanje sinekura i borba za osobne interese nekolicine pojedinaca. Dakle, nema od toga niko koristi. S druge pak strane, što znači promjena formule za usklađenje sa sadašnjih 70-30 na 85-15? Malo. To je recimo korekcija nekih 5 do 10 eura na mirovinu. Ali to nije problem. Ali to nije problem. Dakle, vlada i to famozno nacionalno vijeće, u prvom redu Matica umirovljenika Hrvatske, Hrvatska stranka umirovljenika, do jučer i Sindikat umirovljenika Hrvatske, vidjet ćemo, oni su još upitnik da li se slažu ili se ne slažu, da li imaju neku svoju igru ili su doista na suprotnoj strani. Dakle, oni uporno bježe od pravog problema. Pravi problem su male mirovine koje su nastale kao rezultat promjene formule i primjenom ste od 1. siječnja 99. godine. Da, vi u bloku zagovarate, dakle, drukčiji izračun uopće tako mirovina. Tako je, pa to je rješenje. Pa pazite, usklađenje mirovina, dakle, ako nije 100% sa rastom cijena ili plaća. Ali možda će doći do 100%. Pazite, dok ne dođe, mi za tu razliku svake godine sve više zaostajemo, dakle, svakim usklađenjem sve više zaostajemo za rastom cijena ili plaća.
Dakle, dok ne bude sa 100% kad bi bilo usklađenje, onda bi zamrzavalo postojeće stanje. Dakle, mirovina bi i dalje bila 40% u odnosu na prosječnu plaću, pod uvjetom da usklađenje bude 100%. I to nije problem. Problem je ta formula za izračun mirovine. Dakle, po prijašnjoj formuli koja je bila do 1. siječnja 99. godine, rezultat je bio da su prosječne mirovine bile oko 80% prosječne plaće. Ova nova formula je dovela do toga da je sada dvostruko manja prosječna mirovina u prosječnoj plaći. Dakle, sad je negdje oko 40%. Nikakvim ovim kozmetičkim promjenicama što oni forsiraju se neće promijeniti ni jednokratnim dodatkom, ni promjenom formule za usklađenje. Jedino u obzir dolazi nova formula za izračun i primjena na sve. Dakle, ne samo za nove, nego i za one koji su bili. Jasno mi je. Dobro, vlada sad tu radi neke intervencije koje pomažu umirovljenicima, ovo je nešto jednokratno, pa evo govori se o tom godišnjem dodatku. Sad ne znamo još kad će to nastupiti, međutim to bi trebalo biti redovito jednom, bilo je čak govora kao 13. plaća, ali sad se to zove 13. mirovina, ali sad se zove jednokratni dodatak. Može li to pomoći? Ne, ne može pomoći. Dakle, činjenica je da su svi koji primaju radničku mirovinu, to je negdje nešto malo više od 850 tisuća umirovljenika, svaki mjesec radi loše formule i pogrešnog usklađenja oštećeni za više od 200 eura. Dakle, svaki mjesec naš, svaki umirovljenik je zakinut za više od 200 eura. I mi to želimo promijeniti. Nakon toga mi možemo pričati o nekim drugim stvarima. Dakle, vlada sad će dati jednokratni godišnji dodatak od 100 do 200 eura. Dakle, oni planiraju, ako smo dobro razumjeli, negdje 5 eura po godini radnog staža. To znači negdje od 100 do 200 eura jednokratno. A istovremeno svaki mjesec svakom umirovljeniku, dakle, koji prima radničku mirovinu, uzima više od 200 eura. Halo, pa to je smiješno. Mi to nećemo dopustiti. I to je jedan od glavnih razloga radi čega mi idemo na prosvjed i radi čega smo pozvali sve. Jer danas su oštećeni umirovljenici koji jesu. Sutra će to biti oni koji su danas u radnom odnosu, a biti će umirovljenici. Dakle, svi imaju razloga doći na prosvjed i podržati nas. I vjerujte mi, odaziv. I poruke koje dobijemo sa svih strana Hrvatske je nevjerojatno. I mislim da će vlada biti neugodno iznenađena 1. listopada, mada je to radni dan utorak, ali 1. listopada je Međunarodni dan starijih osoba i upravo smo ostali na taj dan. Mada je bilo prijedloga da se to i mijenja, ali ne, samo je taj dan 1. listopada i samo je taj dan Međunarodni dan starijih osoba i tada će biti prosvjed. Kad bi vi u umirovljenici bili jedinstveni u smislu da nisu ove podjela, ima podjela, bili onda i ti pregovori s vladom bili kvalitetniji, bili ne znam, pritisak bio kvalitetniji? Ma, naravno. Pazite, i ja nikako ne mogu shvatiti. Ako je interes svih nas koji zastupamo umirovljenike, ako je navodno svih nas interes da poboljšamo situaciju umirovljenika, onda je upravo ova borba za novu formulu za izračun trebala biti zajednička borba svih. Bez obzira da li se mi na političkoj razini nalazimo ili se ne nalazimo. Ali ovo je točka oko koje smo se mogli, trebali i morali okupiti svi. Ali zbog osobnih taština, zbog nekih drugih gluposti, kompleksa, zbog ne znam čega, jednostavno neki, sa nekim ljudima se ne može napraviti apsolutno nikakva komunikacija. Ja u ovom kontekstu ne računam uopće Hrvatsku stranku umirovljenika koja je praktično izdala umirovljenike, prodali su i vlastito članstvo za jedan saborski mandat da bi oni danas mahali repićem i što god HDZ predloži, oni se složili. A vide da to umirovljenicima apsolutno ništa ne pomaže ako ne bude onda sa njihovim kognitivnim sposobnostima ništa nije u redu. Dakle, ja sad vama ovdje objašnjavam. Dakle, kažem da nije problem i ništa ne znači formula za usklađenje ako ćemo je korigirati ili taj jednokratni dodatak, dobro dođe naravno, ali problem je u izračunu mirovine. I svi oni žele pričati o svemu, izuzev o glavnom problemu. Dakle, pričamo o ovima koji su se slizali sa vlašću. Dakle, jasno je za koga oni igraju. A ovi drugi koji navodno sad u ovom trenutku glume oporbu, meni nije jasno jer oni glume oporbu i gunđaju protiv ovoga što HDZ radi samo zato da bi HDZ ucijenili, da bi dobili ostvarili neki svoj osobni interes ili je to zbog zaštite prava umirovljenika. Spomenuli ste Hrvatsku stranku umirovljenika. Evo imamo jednu izjavu. Pitali smo gospodina Veselka Gabričevića što misli kakav će biti odaziv na prosvjed koji organizirate. I upravo zbog niskih mirovina Blok umirovljenika zajedno najavljuje prosvjed za povećanje mirovina, kako kažu, za borbu protiv siromaštva. Najava je prosvjeda 1. 10.
20. zaredu. Kako komentirate taj prosvjed? Oni su i prošle godine imali prosvjed 1.10. Na tog prosvjedu nije bio skoro niko. To je jedna minorna stranka. I to što oni najavljuju, mislim da tog neće biti, pa ja bih rekao, gotovo ništa, jer veliki broj umirovljenika jako dobro razumije svu ovu situaciju o kojoj sam prethodno govorio. Mislite li da blok umirovljenika zajedno nema mobilizacijsku snagu da dovuče, da tako kažem, odnosno pozove građane na prosvjed? To je pitanje za njih. Svako ima pravo i svako može pozvati građana na prosvjed. To je demokratsko pravo njihovo, no međutim, mislim da neće imati veliko uspjeha. Evo, čuli smo gospodina Gabričevića ispred Hrvatske stranke umirovljenika. Što kažete? Što da kaže? Ovako, čovjek kaže minorna stranka. A on, slavni general Hrvatske vojske, dobio 100 glasova na izborima. A ja, minoran, dobio 1600 glasova. Koliko je sad, tko je minoran, neka naši gledatelji i neka naši ovi umirovljenici procijene. Druga stvar, kaže, prošle godine mi organizirali prosvjed, niko nije došao. Mi uopće nismo organizirali nikakav prosvjed. Prošle godine je sindikat umirovljenika organizirao prosvjed i upravo je nedavno, prije neki dan je ovdje bio glavni tajnik sindikata umirovljenika Hrvatske i napokon je razriješio tu dilemu. Dakle, oni su bili ti koji su pozvali na prosvjed, međutim, oni su od prosvjeda u zadnji trenutak odustali jer im je HDZ obećao da će se poboljšati ova formula za usklađenje o kojoj tek sad pričaju i da će se uvesti ovaj dodatak na ovu mirovinu, dakle ta 13. mirovina, naravno HDZ ih je preveslao sve, nije bilo toga ništa, ali su oni odustali prosvjeda. Ne mi, mi ga nismo ni sazivali, blok umirovljenici zajedno ga sada saziva za 1. listopada i neka gospodin general neka sačeka, neka fino uzme kokice, sjedne u fotelju i neka vidi šta građani, šta narod misli, a i njegovi članovi, jer se i niz njegovih organizacija javilo da je svesrednu podršku i najavilo je kako doći u Zagrebu na prosvjedni skup. Imate li nekakvu procjenu koliko bi se ljudi moglo okupiti? To naravno ovisi o nizu faktora i o tome kako će biti vrijeme i znamo da umirovljenici, ok, neki su u fit forme kao što ste vi, ali nisu svi, neki jedva i hodaju i tako dalje. Pa gledajte, negdje oko 650.000 umirovljenika živi u granici ili ispod granice siromaštva. I itekako imaju dobar razlog doći, jer svako od njih ima razloga više od 200 eura da bi podržao ili da bi došao na prosvjed ukoliko to zdravstveno stanje dopušta, ukoliko to komunikacijski je moguće izvesti. Dakle, u samom Zagrebu imamo 200.000 umirovljenika, od toga je 50.000 umirovljenika koji pripadaju ovoj skupini. U zagrebačkom prstenu još toliko. Ljudi se javljaju iz svih krajeva i daju podršku i ako je suditi po tome koliko nas ljudi dnevno zove i pojedinaca i raznih udruga, pa i političkih stranaka koje će se u određenom trenutku uključiti u ovaj cijeli proces. Po mojoj procjeni bi trg Bana Josipa Jelačića 1. listopada u podne će biti pretjesan. Međutim, sami ste rekli, ovisit će o vremenskim uvjetima, ovisit će i o raznim diverzijama koje će i ovaj general Gabričević poduzeti, jer vjerojatno i oni neće sjediti slušati. Mislite da će biti neki pritisak? Apsolutno, pazite. Prije neki dan je našao za shodno i premijer i ministar Piletić komentirati ove naše zahtjeve, isto tako smatrajući nas minornim, nazivajući ovo igrokazom. Međutim, ako je vama nešto minorno, ako je nešto igrokaz, nešto nebitno, beznačajno, pa vi se ne biste osvrtali. Dakle, čim je ovo sve skupa uznemirilo ministra i predsjednika vlade, očito i oni vide što se događa. A nama nije cilj samo da dođu umirovljenici, već da dođu svi. Mi smo zato prije neki dan na tiskovnoj konferenciji, kad smo službeno i najavili ovaj poziv na prosvjed, stali smo na način da iza naših leđa nije bio logo naših stranaka, jer smo rekli ovo je daleko iznad i bloka umirovljenici zajedno, bilo koje udruge, ovo je borba svih nas, borba protiv siromaštva. Ako je borba protiv siromaštva svih nas, dakle nas koji jesmo u mirovini i oni koji će sutra biti, onda ne treba sumnjati u broj koji će se odraditi na prosvjedu. Gostovala mi je nedavno gospođa Fortuna iz Matice umirovljenika i ona je rekla da ona neće braniti svojim članovima, niti će oni, dakle, čak će iskomunicirati ko želi ići na prosvjed, dakle, i tko se obrati u središnjicu, u Maticu. Međutim, ona smatra da prosvjed nije način, jer da svejedno i kad prosvjedujete i nakon što prosvjedujete, da treba sjest za stol. U redu, ona je bila ili će još biti, dakle, u poziciji da sjedne sa vladom za stol. Gledajte, ona praktično i kao udruga jest na neki način član vladajuće koalicije.
Ona to sve skupa podržava. Ona je bila ta koja je bila najglasnija prošle godine zajedno sa sindikatom umirovljenika Hrvatske da treba ići odmah na prosvjed ako vlada do Međunarodnog dana starijih osoba ne ispravi ovu formulu za usklađenje mirovina. I ako ne bude 13. Ne, ona je to naglasila. Ako to ne bude, mi svi idemo na prosvjed. Niti su ovi trepnuli na to što je ona rekla, a niti su oni išli organizirati prosvjed. A zašto? Zato što je to bila dogovorena igra kako bi onemogućili druge koji bi eventualno organizirali prosvjed. Jer mi smo imali namjer organizirati prosvjed, no međutim, pošto ga je najavio sindikat, a podržala matica, onda zbog očuvanja korektnosti i suradnje smo rekli mi vas pratimo i podržavamo. Dakle, ne možemo sad uskakati, sad bi mi organizirali. Ne, mi vas pratimo. Međutim, oni su nakon tjedan dana prije 1. listopada su nas praktično izdali, ostavili na cjedilu i naravno, prosvjeda nije bilo. Jedna još tema. Bili ste u uredu predsjednika, razgovarali ste s predsjednikom države, tražili ste razgovor s njim, tražili ste podršku. U kom smjeru je išao taj razgovor? Da, evo, ali samo da rečenicu dovršim prethodno ovo pitanje. Dakle, mi smo vladi uputili naše zahtjeve, obrazloženja i ministru Piletiću više navrata i oni svi znaju i nama priznaju. Da, vi ste u pravu, ali mi to nećemo. Jer zašto? Zato što ne moramo. Dakle, prosvjed je jedan oblik pritiska prema vladi. I mi nećemo stati. I da nam sutra vlada obeća da mi ćemo to sve ispuniti. Prosvjed će svejedno biti 1. listopada. Neka vide koliko nas ima i da se ne šalimo. Jer ovaj prosvjed neće biti zadnji. Ovo je prvi prosvjed. Ono što slijedi, ovisno o tome kako će biti 1. listopada, vidjet ćete što spremamo za dalje. Ali vladi je bilo bolje da se uhvati posla, da se ne iživljava na umirovljenicima. Jer ovo što vlada radi, ovo je praktično iživljavanje. Oni su sebi podigli plaće za 80% i kažu samo 80%, a ovamo kažu da su čak uskladili mirovine za 7,46%. To je ruganje i to umirovljenici više trpiti neće. Nema više razloga da se pristupi bilo čemu ako nas vlada ignorira. Nema druge. Idemo na prosvjed. I sad odgovore na ovo. Da, tražili ste razgovor s predsjednikom tako Republike, pa me zanima u kom smjeru je išao taj razgovor. Tako je, mi smo dali do znanja predsjedniku da nismo zatražili razgovor da bi se slikali sa predsjednikom i da bi netko vidio u novinama sutra našu fotku. Ne, nego smo predsjedniku objasnili kompletnu problematiku. Obzirom da cijeli sukus ovih glavnih problema koje smo mi i dali vladi, to je nekih 15 točaka, a ova glavna, dakle, za novi izračun mirovina sa svim ovim drugim prijedlozima od poboljšanja formuli za usklađenje i do ukidanje penalizacije i još cijeli njih stvari, sam autor ja. Dakle, unutar i ove koalicije u kojoj smo mi bili zajedno na parlamentarnim izborima, autor tih prijedloga sam ja. Dakle, mi smo došli kod predsjednika države, objasnili smo mu točno u čemu je problem, objasnili smo mu točno i koja je razlika između hrpe umirovljeničkih udruga i stranaka, budući da oni kažu, mislim, ljudima je to sve isto. Da, pa sam ja to pokušao slikovito objasniti. Da, to je isto kao da vi sad ispred sebe imate 5 jabuka, ali vi ne znate koja je kakvog okusa, a mi ne znamo koja se vama sviđa. Dakle, vi izvolite, kušajte svaku pa ćete znati koja vama odgovara. A ja neću mijenjati okus da bi se vama dopao. Dakle, mi znamo šta mi hoćemo, mi znamo što nam treba i na koji način možemo riješiti probleme umirovljenika. Znamo koje su ovlasti predsjednika države i da on nema izvršnu vlast i da ne može na taj način. Međutim, ima nešto drugo što je tu veoma bitno i presudno. A to je tko podržava predsjednika. Dakle, ako predsjednika Republike u ovoj igri za novi mandat podržavaju političke opcije čiji je program za umirovljenike kompatibilan ili istovjetan sa našim, onda je to korak dalje i nama stigla da razgovaramo sa tim opcijama i da sutra eventualno unutar, nakon razgovora s našem predsjedništvu, da se i mi odlučimo hoćemo li dati podršku predsjedniku. To sam vas upravo htjela pitati jer jako je važno koga će umirovljenici podržati. Puno vas je, označena biračka baza. A dobro, jeste li vi, kažete, predsjednik nema ovlasti, ali on je imao ovlasti kad je bio premijer. Jeste li vi zadovoljni s politikom prema umirovljenicima koje je vodila HDZ-ova vlada? HDZ-ova ili SDP-ova? Ispričavam se, SDP-ova vlada. E sad ovako, gledajte, to su dva perioda potpuno različita. Dakle, mi ako ćemo politizirati, naravno, ja sam u ono vrijeme dok je predsjednik Milanović bio na čelu vlade SDP-a, mi smo u tom trenutku bili u domoljubnoj koaliciji, bio sam praktično na drugoj strani i naravno da smo peglali
kako smo god trebali, kako smo mogli. Završetkom i raskidom naših odnosa sa HDZ-om još 2016. godine, dakle preuzimanjem od Plenkovića, dakle HDZ-a, mi smo raskinuli suradnju jer oni nisu pokazivali interes da bi riješili onaj temeljni program i obećanje radi čega smo mi i ušli u koaliciju. Dakle, 2015. godine je u programu HDZ-a bio da ćemo podići mirovine do 60% prosječne plaće. To je Plenković u novom mandatu preuzeo, ali u tekstualno, ali nije bilo apsolutno nikakve volje i tu smo se mi razišli. I do danas smo mi apsolutno na suprotnim stranama, mada imate, ja ću reći, idiota koji kontraju, pa ovo je HDZ-ov igrač. Mislim, stvarno koliko čovjek treba biti glup, da ako je pratio što mi radimo ovih 9 godina, da ne vidi gdje smo mi. Prvo, ovo sam vas pitala, da, zato što je umirovljenici, dakle, pomoć umirovljenicima da. U to vrijeme, iako vi kažete da je to bilo neko drugo vrijeme, je bila značajno manja. Ako ćemo gledati, mislim, nešto su i brojevi i statistika. Je. Evo ovako, dakle, to su dva različita perioda. U periodu vlade Zorana Milanovića inflacije gotovo da nije bilo. I udio prosječne mirovine u prosječnoj plaći je bio negdje oko 42%. Taj udio sad, nakon 9 godina vladavine HDZ-a i obećanje da će podići mirovine na 60% prosječne plaće, je manji od toga. Dakle, on je nešto manji od 42%, tu se negdje vrti, ovisno da li gledate prije usklađenja ili nakon usklađenja, da li gledate prije ono što su plaće podignute ili za, ali HDZ se nije pomakao ništa. Milanović u svom mandatu, realno gledajući, nije imao prostora, a mirovine su rasle 12%, pazite, i to u uvjetima bez inflacije, skoro, tako ćemo reći. Dakle, a sad je Plenković imao fantastičnu situaciju, dakle, gdje je inflacija u kumulativna preko 50% je bila. I sad je bila prilika da se ono obećanje o prosječnoj mirovini, o prosječnoj plaći napravi, jer da bi se to napravilo, trebalo je samo napraviti drugačiju raspodjelu proračunskih prihoda, a proračun se rekordno puni. Dakle, nikome nije trebalo uzimati da bi se to napravilo. U Milanovićevo vrijeme, da bi se povećale mirovine, a nemate povećanje proračunskih prihoda, vi neko morate uzeti. To je nemoguće. To se nikad još nije dogodilo i ne bi moglo proći. HDZ ima fantastičnu situaciju, nenormalni rast prihoda, dakle proračunskih prihoda. U ostalom, pa podatak imate prije neki dan, Eurostat je rekao, Hrvatska ima najveći rast BDP-a u zadnjih 5 godina u cijeloj Europskoj uniji. Mi jedin imamo dvoznamenkasti rast BDP-a 17%. Nitko nema ni blizu 10%. Ali je to pratio i rast proračuna. I sad, umjesto da se to napravi i da se ispravu te nepravde koje se kumuliraju u godinama, Plenković i dalje nudi i servira rast siromaštva umirovljenika, rast, a ne želi popraviti to. Jer vi, oni se cijelo vrijeme hvale, dopustite, oni se cijelo vrijeme hvale kako rekordno su mirovine povećane. Samo nominalno. Problem je u tome da vi sa 100 eura koje ste mjesec dana išli u trgovinu, danas te iste proizvode ne možete kupiti jer trebate imati 110 eura. A vlada vam je dala 7 eura usklađenja. Dobro, ja mogu zaključiti s obzirom na smjernice, dakle onoga što smatrate da je potrebno za umirovljenike da bi živjeli bolje. S obzirom na evo i program SDP-a, znamo kakav je, puno su govorili o umirovljenicima, vi ćete se uključiti u podršku predsjedniku Milanoviću. Ne, nismo to još rekli. Dakle, jeste razgovarali o tome? Mi smo predsjedniku dali do znanja. Mi se njemu zahvaljujemo na podršci koju on daje nama. Međutim, ta podrška je više deklarativne prirode nego što je ona konkretna. Dakle, predsjednik nema ovlasti da sutra promijeni. Jasno. Znači, izaći na mirovine. Nas zanima. Dobro, ali hoće li blok umirovljenika podržati nekoga za predsjedničku kampanju, u predsjedničkoj kampanji za 4 mjeseca su izbori? Možda nećemo nikoga, ali mi sad ovih dana imamo intenzivne razgovore sa političkim opcijama koje su već izrazile podršku predsjedniku, podršku za drugi mandat predsjednika Milanovića. I ukoliko ti razgovori budu pozitivni... A sa SDP-om? Pa i sa SDP-om, da. Dakle, jer oni su praktično najveće, najvažnija stranka. A već po onome što su oni javno izjavili, vidimo da smo mi veoma bliski. Doduše, oni možda neke stvari neke nespretno obrazlažu, jer vidimo da tamo baš nema neki poseban ekspert koji prati ovu umirovljeničku problematiku, koji baš nije, ali vidimo da i oni hoće otprilike blizu ovoga što mi pričamo, ali imaju malo problema sa artikulacijom svega toga. E, pazite, neki dan je ovdje glavni tajnik sindikata umirovljenika kaže, mirovina bi prosječna sad trebala biti 760 eura ili tako nešto. Da.
A onda se referira na nas koji smo rekli da bi trebalo u proračunu dodati još milijardu i pol da bi se to realiziralo. Onda on kaže da ovo što mi pričamo je populizam. Ali kad vi pomnožite 760 puta 1.250.000, dobit ćete ovo što mi pričamo. Dakle, za realizaciju kompletnog našeg prijedloga je potrebno negdje oko 1.500.000.000. To u proračunu ima i to se može lako napraviti. Međutim, kad HDZ kaže da bi danas trebala biti mirovina prosječna 60% prosječne plaće, a znate da je prosječna plaća 1.350 €, ali tako, to znači da je današnja prosječna mirovina mora biti 810 €. Ona nije 810, nego je 580. Znači, onih 230 € svaki umirovljenik oštećen zbog neizvršenja obećanja HDZ-a, odnosno vlade Andreja Plenkovića. Dakle, svaki mjesec. I oni to ne mogu anulirati sa jednokratnom pomoći od 60 do 160 eura. To je smiješno. Gospodine Špika, hvala vam na razgovor. U Novom danu mi ćemo naravno pratiti vaše aktivnosti i prosvjed 1. listopada. Hvala vam na pozivu. Hvala vam.